Modriću, najveći kralj. Subašić, stvarno si legenda. Ostati toliko mira nakon takvih problema tokom cijelog dana, stvarno si legenda. Idemo dalje. Hvala dečki, samo to reći. Tako, hvala. nemaš šta reći na ovo svako. Ovo je bila najbolja utakmica do sad i zato što je bilo zadnji penal peti i ako niti jedno više ne dobijemo, ova je dovoljna. Mislim da je danas bila odlična utakmica, mogli smo to ranije završiti, da nemamo onaj šok na kraju, ali nema veze, bitno da smo pobjedili. Znači danas, ja mislim da su se naši baš bolesno dobro snašli nakon ovog pronašanog penala. Šta misliš kako će biti iduća protiv Rusa? Pobjeda sigurno, ali u 90 minuta. Protiv Rusa, a mislim da ćemo dobiti. A mislim domaći je teren, ali dobit ćemo. Šta mislite koliko bi golova moglo pasti? Golova? Nije uopće bitno, sam da pobjedimo. I to je to. 2-1. Koliko? 1-0, 2-0, tako nešto. 2-0 za nas. A ko bi mogao zabiti? Perišić i Rebić. Mi ćemo prvati svijeta! Rakitić, naravno. A Rakitić nije dugo i Modrić. Idemo do finala, Dajte nam taj Brazil da mjedemo majku! Ajmo!